Bundesdatenbank wurde aktualisiert. Wo staat Billy? Sjajno ste pričati oko ovih nekih obrana koji se nalaze znači u nastavku vraćanja na našu, da smo prilike kazati ste, probajte neki od vaših osobnih favorita iz ovog društva koji smo sada vidjeli. Kako emocije nas vuku uvijek naravno da radi izgleda bez odvojevati što svi se sjećamo sjajno treće mjesto i onda ako bi se morali zabrati Vladić. Što je bilo u vašem dijelu igračke karijere ste naravno bili uvijek napadač i najopasniji. Ko je bio nekako najveći protivnik na svom mjestu do sada? Ko je bio najteže savladiti?